A u Brčkom je Mladen Bosić, predsjednik SDS-a Republike Srpske. Gospodine Bosiću, vi ste jedan od pozvanih koji se nije odazvao sastanku sa predsjednikom Srbije Borisom Tadićem. Zašto? Pa prije svega ja to vidim kao predizborni skup Demokratske stranke Borisa Tadića i pokušaj da pomalo izniveliše poljuljani kredibilitet onom situacijom na Kosovu, odnosno da oboji sebe i svoju stranku malo nacionalnom brigom kako bi pokušao dobiti što bolji izborni rezultat. To je razlog zašto ja nisam prihvatio poziv koji je upućen preko gospodina Dodika, koji je očigledno predstavljen kao šef delegacije iz Republike Srpske na tom sastanku. Gospodine Bosiću, da li će ovakav potez predsjednika Srbije uticati na odnose u regionu? Pa ja mislim da je nesrazmjeran publicitet i važnost data tom sastanku. To je obični sastanak koji ima za svrhu, osim ovoga što sam rekao kao predizborni marketing, za svrhu konsultacije i signal da eto kao Srbija ima neke namjere da ostane u kontaktu sa Srbima u regionu. Ja tu ne vidim ništa sporno. Smatram da recimo Republika Slovenija ima mnogo prisnije i direktnije i konkretnije veze prema svojim sugrađanima koji žive diljem svijeta. Tako da me čudi publicitet i važnost koja je data ovom sastanku, koji sigurno neće donijeti ništa značajno, a s druge strane mi kao Srbi iz Republike Srpske osjećamo da tu više ne postoje ni oni specijalni odnosi kako su bili zamišljeni i predviđeni Dejtonskim sporazumom i da se tu ništa ne dešava suštinski, osim povremenih slikanja Milorada Dodika i Borisa Tadića u propagandne svrhe. Hrvati recimo imaju mnogo veća prava u Hrvatskoj, odnosno imaju pravo glasanja i izbora u Sabor Hrvatske, što Srbi iz Bosne i Hercegovine nemaju. Prema tome ne vidim zbog čega je ovolika pažnja data ovom sastanku. Gospodine Bosiću, puno vam hvala na uključenju. Hvala. Bio je to dakle Mladen Bosić, predsjednik SDS-a Republike Srpske.